razgovor s povodom manipulacija medijima, rješavanje konflikata u zajednici, pomirenje, odakle seksualni zlostavljači među nama, Stephen Hawking i filozofska pitanja današnjice, imaju li Armagedon i Apokalipsa veze s današnjim čovjekom, Babilon, posljednji veliki grad. To su tek neke od tema na koje se osvrću znanstvenici i stručnjaci koji su ujedno i kršćani. Razgovor s povodom, uskoro na TV Hope.